27 programa koji uključuju tematske projekte, koncerte, predstave, performanse i edukativne sadržaje koje će publici predstaviti više od 300 sudionika, sve to donosi 17. ljeto na Gradini. Nakon dvije pandemijske godine napokon organiziramo ljeto bez ograničenja. A ljeto bez ograničenja počinje u srijedu 29. lipnja strasburškom steampunk atrakcijom Ernest. Strasburška steampunk atrakcija Ernest u svojim nastupima kombinira perkusije, gitare i bas gitare, banjo i klavijature, a od svakog koncerta učine plesni spektakl. Nina Badrić, Tina Vukov, Jelena Radan, Đani Stipaničev, Marko Škugor, Klape Šufit, Baladur, Vinča C. samo su neka od imena koja će ovo ljeto pjevati na Gradini. Drago mi je evo da je ova manifestacija postala praktički brend grada i uvijek se traži karta više za programe i manifestacije koje su organizirane na Trsatskoj Gradini u sklopu ljeta na Gradini. Gradina ove godine ugošćuje dvije predstave, kazalište Morzgu te glumicu Eci Ojdanić koja će upriličiti predstavu Vla, Vla, Vla i Land Kabaret, te osim spomenute predstave na Trsatskom kaštelu izvešće se i predstava Fešta Exit Teatra. 21. srpnja na Gradini će nastupiti Vlatko Stefanovski i Miroslav Tadić. Izazovna priprema tog koncerta zbog toga što će ove godine gospodin Stefanovski prvi put konkretno imati prvi koncert na ovom našem području, jedini koncert u Hrvatskoj ove godine. Poznata glazbena imena privući će i brojne turiste. Brojimo odličan turistički promet, preko 15% noćenja u odnosu na prvih 5 mjeseci i 2019. godine. I ako se tako nastavi, možemo zaista biti više nego zadovoljni ne samo turističkim dolascima u naš grad i posjetom samo Trsatskoj Gradini, nego vjerujem da će, barem po ovome što smo do sad vidjeli, da su na svim manifestacijama zaista vlada veliki interes. Ljeto na Gradini traje do 28. kolovoza. Ulaznice se mogu kupiti na Trsatskoj Gradini te preko sustava mojekarte.hr.